Nije nipošto potrebno, čak ni poželjno stati na moju stranu. Naprotiv, određena doza znatiželje, kao pred nekim nepoznatim raslinjem, uz ironičan otpor, čini mi se neuporedivo inteligentnijim stavom prema meni. Zemlja je postala mala i po njoj skakuće posljednji čovjek koji sve čini malim. To je citat iz knjige Tako je govorio Zaratustra. Nietzsche kroz Zaratustru najavljuje doba u kojem se pojavljuje najniži tip čovjeka, onaj koji je izgubio i sposobnost da se mjeri prema ičem višem. Umjesto dokaza pred auditorijem Zaratustra kaže: pogledajte ga. Posljednji čovjek samo trepće, kao da je svaki pogled prema gore zamijenio kratkim refleksom. Svijet mu je sužen. Zemlja se u njegovom iskustvu smanjila na mjeru udobnosti, a on sve u njoj dodatno smanjuje kako ništa ne bi boljelo ni obavezivalo. To biće nije upadljivo, ali je žilavo. Njegov rod, neugledan, poput bube, ostaje najdulje upravo zato što ne riskira ništa. Žilav je kao buha, ali bez njenog skoka. Kako živi? Bježi sa neprijatnih, hladnih mjesta života i skuplja se ondje gdje je toplo. Bolest i sumnju proglašava prijestupom. Kreće se oprezno, kao da je glavna mudrost ne posrnuti o kamen, ni o čovjeka. Malo otrova s vremena na vrijeme to čini ugodnim snovima, a mnogo otrova na kraju donosi ugodnu smrt. Danas posljednji čovjek ne gleda televiziju. Pretplaćen je na sve platforme, ali ništa ne gleda do kraja. Ne vjeruje u ništa, ali sve prati. Njegov jezik je neutralan, sve je ok, super, ajde. Izbjegava superlative i definira sudove. Govori u ironiji po navici, a ne da bi zahvatio stvar, nego da bi ostao na sigurnoj distanci od nje. Posljednji čovjek ne doživljava vrijeme kao linearnu sudbinu, prošlost, sadašnjost, budućnost, nego kao seriju sadašnjih trenutaka bez narativnog luka. Danas je dovoljno dugo da bude ugodno, ali prekratko da nešto zahtjeva. Biografija se ne može ispričati jer nema zapleta. Sve je u redu, ništa se nije dogodilo. Taj dovršeni nihilizam odražava se finim upravljanjem osjećanjima. Život se preventivno anestezira da dan bude ugodan i kraj bez drame. Prigušena bol povlači sa sobom i izblijeđene vrhunce, pa nestaje impuls za preobražaj. To je i postteološki refleks. Bog je mrtav. Sjena njegovih moralnih ideala ostaje i sada je prevedena u higijenu, raspoloženje i bezbolno dobro stanje. U odnosima se traži utjeha prije istina, toplina prije rasta. Nepisano pravilo glasi: ne kompliciraj. Rad je dopušten dok ne postane transformativan. Ideal je zabavan posao koji nas ne izlaže. Znanje se pretvara u inventar bez obaveze. Ironija i cinična informiranost djeluju kao štit. Ako je sve već viđeno, ništa ne traži tvoje da ili ne. Cilj nije istina ni promjena, nego stabilan, bezbolan komfor. Mi smo izmislili sreću, govore posljednji ljudi i trepću. Posljednji čovjek doživljava zajednicu ne kroz sukob ni solidarnost, nego kao koegzistenciju bez otpora. Tolerancija nije vrlina, nego tehnika izbjegavanja konflikta.
pusti ljude da rade što hoće, ali ne iz slobodoljubivosti, nego iz nezainteresiranosti. Veza sa drugim ljudima ne obavezuje. Prisutnost je uvijek privremena, angažman uvijek opcioni. Ničeo posljednji čovjek ne razara vrijednosti, nego ih prigušuje. Ne ruši mjerila, već ih snižava dok zahtjev ne iščezne. Time se on razlikuje od puke osrednjosti. Razlika je suptilna, ali ipak odlučujuća. Osrednjost još uvijek ima mjeru, makar nisku. Priznaje ugled, korisnost i napredovanje i podnosi ograničena rizika radi priznanja zajednice. Osrednji čovjek se uspinje ne samo visoko, želi biti poštovan, ekonomski siguran, društveno priznat. Njegovo mjerilo je nisko, ali ipak postoji postignuće, status, red. Mediokritet je korak dalje. To je čovjek koji se zadovoljava prosječnim, ali još uvijek razumije razliku između boljeg i lošijeg. Mediokritet može biti zadovoljan prosjekom, ali u dnu duše zna da postoji iznad i ispod, samo što mu energija, hrabrost ili okolnosti ne dopuštaju da se kreće. Još uvijek ima skalu, još uvijek se može posramiti ili pohvaliti nekoga. On živi u hijerarhiji, samo na njezinim donjim stepenicama. Nietzsche tu razliku razrađuje kroz lik takozvanih otrovnih muha i malenih. To su upravo mediokritetni tipovi koji još aktivno reagiraju na visinu. Čuvaj se dakle malih, oni se osjećaju sitni pred tobom i njihova je niskost zarazna i bukti protiv tebe u nevidljivoj osveti. Ovi ljudi još imaju dosta ega, da zavide, da osjećaju poniženje pred višim, spremni su za osvetu ili potajnu sabotažu. Najgore je, oni ti prigovaraju zbog tvoje vrline, oni ti opraštaju sve, samo ne tvoju visinu. Njihova niskost ih boli, što znači da još razumiju vertikalu, samo što ne je doživljavaju kao uvredu. Gdje ne možete više da volite, tu treba da prođete mirno, savjetuje Zaratustra. Jer se borba sa njima pretvara u rasipanje dragocjene energije. Kaže Nietzsche, lete oko vas otrovne muhe, mali osvetnici, žele vašu krv. Posljednji čovjek ide korak dalje ili unatrag i ukida mjeru uopće. Ne bira nisko umjesto visokog, nego neutralno umjesto obavezujućeg. Tako da ga ništa ne uznemirava, ništa ne obavezuje i ništa ne traži promjenu života. Ne priznaje ni uspone ni padove. Sve je ravno, sve je u redu. Što je ljubav, što je stvaranje, što je čežnja, što je zvijezda. Tako pita mali posljednji čovjek. Ne treba pohvalu, jer mu nije stalo do visokog. Ne osjeća sramotu jer ne priznaje nisko. Zato i Nietzsche kaže, zemlja je tada postala mala i na njoj skakuće posljednji čovjek, koji sve čini mali. Zato se i rađa njegova sreća, koja se razumijeva kao tehnički proizvod, standardizirani paket ugode, a ne kao plod ostvarenja. Mi smo izmislili sreću, govore posljednji ljudi, i izgledaju zadovoljno, jer im toplida stada zamjenjuje vatru vlastite volje.
Mediokritet još traži da ga drugi cijene, posljednji čovjek ne traži ništa osim kontinuiteta ugode. Mediokritet se može razočarati u sebe, posljednji čovjek ne može. Jer nema prema čemu biti razočaran. Mediokritet zavidi onome tko je visoko. Posljednji čovjek ne zavidi, jer razliku ne vidi. Ili je, kad je vidi, svodi na nebitnu kurioznost, ponegdje čak i patološku sklonost kompliciranju. Mediokritet živi s niskim mjerilima. Posljednji čovjek ukida mjerilo uopće. Zato on nije samo loš, nego i posljednji. Djelovanje pasivnog nihilizma je i unutarnje i preventivno. Ublažava nemir ne radi snage, nego radi mirovanja. Kad sve postane bezbolno, postaje i neobavezivo, a s bolom padaju i vrhunci koji bi nam mogli promijeniti mjeru. Takvo društvo je stado bez pastira. Ili je pastir svaki, što znači nijedan. Ne treba pastira, a stado je jedno. To nije metafora. To je doslovan opis prostora gdje svako hoće isto, svi su jednaki. Ko drugačije osjeća, odlazi dobrovoljno u ludnicu. Ne vodi ga nitko. Ali to ne znači slobodu. Znači jedino da svi žele isto i da su okrenuti prema najnižoj, bezbolnijoj mjeri. Razlika prema mediokritetu je i ovdje ključna. Mediokritet još može zavidjeti pastiru, žaliti se na njega ili potajno raditi protiv njega. Posljednji čovjek ne treba ni pastira ni pobunu, jer ne osjeća da mu nešto nedostaje. Onaj tko se još osjeća drugačije, tko diže pogled, proglašava se slučajem za instituciju. Razlika se medikalizira da bi se sačuvala površinska harmonija. I kroz čitavu tu scenu vraća se isti refren, izgovoren s istim treptajem. Sreća je, kažu, izumljena, standardizirana, distribuirana, bez oštrih rubova. Ovaj tip nije puki prosjek, ni obična osrednjost. Mediokritet ima neka mjerila, a posljednji ukida mjerilo uopće. To je dovršen pasivni nihilista. Ne ruši vrijednosti, nego ih gasi spuštanjem svega na razinu neiritantnosti. Njegov svijet je duga, klimatizirana ravnina, bez uspona i bez padova. Život traje, ali ne vodi nikamo. Zato posljednji čovjek stoji točno nasuprot onom što Nietzsche misli pod nadčovjekom. Nadčovjek je stalno nadilaženje, promjena samih vrijednosti, a ne puka nova vrsta prirodne povijesti. Posljednji je njegov programski antipod. Amortizira čežnju, snižava mjerila, normalizira razliku. Isti obrazac Nietzsche kasnije vidi i pod drugim imenom. Dobri i pravedni. Oni koji najviše niveliraju upravo zato što su pristojni, uravnoteženi i normativni. Umjesto sudbine, posljednji nudi plan minimalnog života. Umjesto uspona prema visini, nudi beskrajno trajanje po ravnini. I upravo zato što traje najdulje, posljednji čovjek nema historiju, samo trajanje. Njegova biografija ne može se ispričati jer nema zapleta. Ništa se nije dogodilo, sve je bilo u redu. Živi najdulje jer ništa ne stavlja na kocku. I zato taj dugi život ostaje bez amplitude, pristojan, topao, stabilan i u Nietzscheovom smislu doista posljednji.